Dobra večer, dragi moji. Za večerašnji video osvrt odlučio sam prevesti vam jedan video. Video je to Silvana Agostija. Naslov ovog videa je Živjeti ne znači samo postojati. Silvano Agosti talijanski je filmski redatelj i pisac. Osoba izuzetne kulture i, kako on sam kaže, on je imao to izvanredno čudo u životu da zbog drugog svjetskog rata nije išao u školu do 16. godine, pa, kako on sam kaže, ostao je zauvijek dijete. Evo, pročitaću vam moj prijevod njegovog videa. Kada čovjek dođe na svijet, prvo što čini je da ima taj jedan zapanjen pogled na ovu stvarnost i odmah je zavoli, ali ono što će mu se naknadno dogoditi, on će nažalost saznati još u djetinstvu. Dogodit će se da će ono biti negirano, kao to veliko remek dijelo prirode što on jest ta nenadmašna misterija koja je ljudsko biće, biti će nemilosrdno, okrutno, žestoko i divljački rastureno i svedeno na ulogu. To jest postaće računovođa, student, suprug, zaposlenik, kardinal, papa, predsjednik itd. U povorci uloga koje drže sve ljude zatvorenicima. Odmah se mora reći da iz tog razloga ljudsko biće još nije uspjelo naseliti ovaj planet. Stoga je neophodno da svi saznamo koji su to smrtonosni kavezi koji su nad nama provodili svi oblici moći kako bi uništili taj misteriozni kolos koji je upravo ljudsko biće. Prvi kavez je odgajati ga u malom prostoru, u malom zatvoru, kao što je to stan ili kuća. Drugi kavez je prisiljavati to dijete kada zamislite, ono treba samo trčati, igrati se, biti svoj, jest prisiliti ga da sjedi, kako bi naučio ništa manje nego pisati. Zašto Zašto se mora naučiti pisati u dobi od 5-6 godina? Obično bi ljudsko biće naučilo pisati na zaista savršen način ako bi samostalno pristupilo ovoj potrebi, samostalnom željom za znanjem i savladavanjem ovog umijeća tamo negdje u dobi od 11-12 godina. Ali ono što je važno je da ga zadrže blokiranim da ga zaustave, da mu ne daju da se igra, da mu ne daju da trči, jer ako bi se igrao i trčao sve do svoje 18. godine, nakon toga se više ne bi zaustavio igrati nikada, ne bi prestao stvarati i pokazivati svoju jedinstvenost, čitav svoj život jer je svako biće koje dođe na svijet jedinstveno i neponovljivo, kao što znamo, ne samo u svom genetskom kodu DNK, ne samo u otisku prsta, već i u svojoj kreativnosti, koja bi, ukoliko bi se mogla zaista ostvariti, svaki put proizvodila novu, fascinantnu, besmrtnu verziju stvarnosti. Treći kavez, možda i najsmrtonosniji, jest posao. Opsjednutost poslom započinje već s 13 godina. Kada dječak počinje govoriti, ali ja ne volim ići u školu, ne želim ići u školu, tada mu se odgovara, gledaj, ako ne dobiješ diplomu, poslije nećeš naći posao. I znaj da ako nakon toga ne ideš na sveučilište, teško ćeš naći posao. Ali što to znači pronaći posao? Ljudsko biće ne treba raditi. Treba dobru hranu, mjesto za spavanje, na suhom i toplom i to je sve. Sedam milijarda ljudi moglo bi dobiti jednu kuću na poklon s jednom petinom onoga što se svake godine utroši na vojske, na vojni budžet u svijetu a da ne spominjemo veličanstvene stvari koje bi se mogle učiniti s novcima koje se ulažu godišnje u drogu, u prostitutke, u bolnice, one beskorisne, u zatvore. Ovaj kavez posla, zaposlenosti, nažalost, uvjerava sve da ako ne rade 8 do 9 sati dnevno, neće moći preživjeti na ovom planetu. A oni koji rade 8-9 sati dnevno dobro znaju da mogu samo egzistirati, ali sigurno ne i živjeti, u pravom smislu te riječi. Zanimljivo je da ti aparati moći koji prisiljavaju ljude na ovo apsolutno suludo uvjerenje da je neizbježno raditi 8-9 sati dnevno, čak i sada, kada strojevi svugdje zamjenjuju napor i ljudsko biće bi napokon moglo doći do izražaja, a u poslu pogotovo, jer su oni koji su uvijek radili 3 sata dnevno, imaju 21 sat za sebe, za svoj život, postaju puno produktivniji. Netko tko radi manje, Puno je produktivniji od nekoga tko je prisiljen raditi 8-9 sati dnevno. Pa se tako događa da on u 3 sata proizvede na fantastičan način sve ono što mu je zadano. Recimo to tako proizveo bi jer trenutno nas koji radimo 3 sata dnevno možda ima 5-6 u Europi. Ali raditi posao 3 sata Dnevno znači raditi nekakav posao puni dobre volje, te bismo tada otkrili da u tih ostalih 21 sat počinjemo izmišljati puno stvari koji će ta tri sata učiniti još produktivnijima, efikasnijima i napokon imate vremena upoznati svoju djecu i konačno niste povezani za četvrti smrtonosni kavez, a to je suživot činjenica je ta da je biće koje upozna osobu koju voli u većini slučajeva prisiljeno živjeti zajedno u istoj maloj kući ili velikoj kući to je u principu svejedno velika ili mala nikad nema priliku opustiti se ostajući malo sa sobom i otkrivajući posebno kod žena da njihovo bivanje s partnerom ne proizilazi iz nekakve potrebe za nježnošću, već zbog stambene potrebe. Nemaju drugog izbora, pa su tu. I to objašnjava zašto se možda, kaže se, 70% ubojstva i nasilja događa u ovom kavezu što je suživot u istoj kući. Malo prije smo vidjeli da bi bilo dovoljno smanjiti vojne troškove za jednu petinu, te da bi se dobila jedna kuća za 7 milijardi ljudi i čak dva topla obroka dnevno. A onda postoji još žešći kavez koji jeste taj da ljudi rasprodaju nesvjesno svoju kreativnost, to jest vlastitu viziju svijeta. A netko bi mi rekao, a što će meni moj osobni svjetonazor, što će meni moja vlastita vizija svijeta? Ma kako što će ti? Kako to možeš reći? čovječanstvo bi imalo 7 milijardi različitih vizija stvarnosti. Dakle vrlo moćna, izvanredna slika. Netko bi se čak usudio i reći božanska vizija ljudske stvarnosti. Rekavši ovo sve, mogao bi time se i zaustaviti. No želim još razjasniti jednu činjenicu, a to je da su oni koji rade dva ili tri sata dnevno stvarno toliko produktivni da zaslužuju plaću veću od one koja se daje za 9 sati rada. Jer činjenično je stanje da radnik dobiva jednu tridesetinu onoga što proizvodi. Čak i ako proizvodi loše, radnik koji zarađuje ne znam tisuću eura mjesečno proizvede barem 30 tisuća. Sukladno tome, Jednostavno je shvatiti da je sudbina 7 milijardi ljudi u rukama vrlo male skupine ljudi. Skupine koju možda, ne znam, ne usuđujem se reći broj, ali sigurno je ispod 100. To su oni koji ulažu 80% svih imovina zemlje samo da bi sačuvali vlastite privilegije. A koje su to njihove privilegije? Privilegija je ta da se igraju sa svijetom, odlučuju o ratovima, brane opstanak trgovine oružjem, drogom, prostitutkama i to posebno širenjem lažnih i štetnih informacija. Zamislite da je jedan 21-godišnji dječak rođen u New Yorku do te svoje dobi odgledao oko 130 tisuća ubojstva na televiziji prepušten toj pedagogiji smrti. Također možete primijetiti da od, na primjer, natpisa na cigaretama ovaj proizvod te ubija do ove obsesivne pripovijesti o ubojstvima na televiziji središnji interes male jezgre čudovišta koja upravljaju svijetom jest regulirati smrtnost ne proizvoditi vitalnost, vitalitet, već djeluju kako bi se regulirala smrtnost. Pa su si na primjer napravili ventil zbog kojeg svakodnevno u svijetu umire 35.000 djece od gladi. Naravno, mogli bismo govoriti o tome kako bi bar na trenutak izbjegli smrad ove gadosti, da se na primjer samo u Italiji uništi oko 400.000 tona hrane godišnje. Zašto? Jer joj istječe rok trajanja. Dakle, od 1960. godine do danas, oko jedna milijarda djece umrla je od gladi. Ljudi, ovaj je teret na svim našim savjestima. Čak i na savjesti onih koji to ne znaju i izražen je dubokom visceralnom nelagodom koju danas osjeća gotovo cijeli svijet. Malaksalost je prije svega globalizirana i ta malaksalost ovisi o tome da živimo na planetu koji je među najneobičnijim u cijelom svemiru. Jedini koji se iz kozmosa čini plavim jer bi trebalo biti u stanju ugostiti život a ja želim ovoj planeti i svima vama da od ovog trenutka nadalje odbijate iz bilo kojeg razloga zadovoljiti se postojanjem. Umjesto životom, jer postojati ne znači živjeti. Živjeti znači uživati u vječnosti, osjećati vječnost dan za danom, radujući se ujutro, rađajući se ujutro, umirući u snu svaku večer i zatim uskrsnuti sutradan i tako svaki dan. Evo moje želje. Ova moja želja ima primarnu funkciju u jednoj riječi bez koje moja želja nema smisla. A radi se o riječi koja je vjerojatno doživjela najviše predrasuda u povijesti ljudskih jezika. A radi se o riječi ljubav. Izgradite sebi teritoriji ljubavi pod svaku cijenu, ali ne sičušni vrtić s jednim drvetom i malom ogradicom, već teritoriji u kojem se nalazi šuma osjećaja. I tada će biti vrlo teško da vam netko prošverca i zamijeni termin život, tek da ga zamijeni za onaj nadgrobni spomenik, o kojem smo govorili, a radi se o terminu postojanje. Ne dozvolite da vas zakopaju u grobu samog postojanja, već živite i slavite život punim plućima u svim smislima te riječi sloboda i život. Hvala vama i hvala čitavom čovječanstvu Silvano Agosti. Evo, Čuli ste ove divne riječi, ja bih samo još nadodao kako dosta pratim ovu osobu da evo s obzirom na neke stvari koje smo čuli u ovom njegovom tekstu, na primjer što se tiče te konvivijalnosti, konvivijaliteta, znači to toga zatvora suživota u familiji, recimo u nuklearnoj familiji koja možda nije ona prava topla nuklearna familija, on kaže on sa majkom svoje djece ne živi u istom stanu, ne živi u istoj kući. E, čak svoje dijete ne naziva sinom, nego ga zove krsnim imenom, a također njega, njegov sin zove Silvano, ne zove ga nikada tata. Ne stavlja ga u tu, u tu gajbicu malu te nekakve funkcije oca. A što se tiče njegove žene, on kaže, da kada se žele vidjeti oni se onda vide kod nje ili kod njega ali opet spavaju razdvojeni ako žele neko vrijeme provoditi zajedno ako ne opet, opet nisu zajedno i tako dalje htio bih još samo nadodati da s obzirom da puno mojih pratitelja zna da sam ja po uvjerenju ravnozemljaš ovaj zadnji dio, možda evo Silvano nije upoznat sa svim tim teorijama, alternativnim teorijama ravne zemlje, tako da ovaj dio sa planetom, plavim planetom naseljivim ili ne. Ali naravno, ako gledamo to sa aspekta nekakvog božanskog putovanja, ne onog lažnog, nasinog, interstelarnog putovanja, nego onog božanskog, astralnog putovanja. Naravno da ima puno planeta i ova planeta je prekrasna. Mala, plava planeta koju se nadam se, na kojoj će se nadam se puno ljudi probuditi i koju će onda nastaviti naseljavati puno generacija slobodnih milijarda ljudi. Hvala vam svima i želim vam laku noć.